u noći, ali sa malo prilagođenim riječima njemu. Recimo, otprilike: znaju me svi, prodajem dušu zbog droge, zbog pjesama, zbog publike, zbog vas. Prodao je sve dileru, ja sam sad stranac u noći, a trebam ga i zovem ga. O, pušit ću dok pluća mene zabole, vučit ću dok nosnice ne izgore, pikat ću dok vene se ne zatvore, zauvijek ću biti. Tako čovjek treba pjat. I sad... Hvala. I super mi je za one ljude u dvorani koji puše marihuanu s vremena na vrijeme, imam jedan savjet. Naime, ne znam da znate da su znanstvenici ustanovili da se zjenica ljudskog oka